Albina Grčić, naša je gošća. Albina, dobra vam večer, dobrodošli u Dnevnik i naravno prije svega na početku čestitke vama i cijeloj vašoj ekipi Sinoć Hvala na vam pobjedi Recite, je li prvi taj dojam od Sinoć prošao? Sinoć, te prva izjava je bila da još niste ni svjesni da ste pobjedili, da idete na Eurosong. Pa nije se to baš puno promijenilo, iskreno. A, nisam baš puno ni spavala i evo me već tu kod vas. A, nisam još otišla ni kod svojeg... U dnevniku, doma. među glavnim ste vijestima dan. Da. <laughs> ne, lijepo je stvarno, lijep je to osjećaj, naravno kako sam i rekla nisam još uvijek toga svjesna dosta mi je onako nekakav uobičajeni osjećaj kao sad ja nastavljam normalno sa životom ali ono moj tim i govori jesi li ti svjesna da se tebi sad život preko noći promijenio i ono ja naravno da nisam još toga svjesna naravno da mi je drago da sam dobila toliko podrške, toliko ljubavi potpore od svih i da su svi to prepoznali i evo da ću u konačnici presadlja Hrvatsku Rotterdamu Dora je izazvala ogromnu pozornost Sinoć, društvene mreže i danas, kako se to kaže, e, gore. Evo jedan podatak. E, gotovo 18,5 milijuna korisnika društvenih mreža diljem svijeta pratilo i komentiralo sinoćne nastupe. Sjane je bila i televizijska gledanost. Kakve su prve reakcije na pjesmu? Pa stalno mi stižu nekakve reakcije, poruke, uh, podaci, jer ja stvarno ne stignem trenutno ništa popratiti. Na sto sam strana, uh, toliko ljudi zove, čestita. Uh, dobila sam informaciju da, osim što smo ovdje prvi u trendingu, da smo čak u Austriji, Njemačkoj, Bosni i Hercegovini, u Litvi završili u trendingu, što je ono, sjajna vijest. Ljudi su prepoznali zapravo modernu pjesmu jer eto mislim da je to nekakav preokret što se tiče naših predstavnika dosadašnjih. sadašnjih. Mislim da je ovo prva od tako baš moderna trend pjesma koju šaljemo na Euroviziju i drago mi je da sam eto ja nositelj te pjesme. Ja bih rekao svjetska, a naša pjesma. Tako je, slažem se. <laughs> e, recite što očekujete to, od toga nastupa u Rotterdamu, plasman u finale naravno, Ni ne idemo ako ne idemo u finale. Tako. <laughs> pa evo ja se... Prije svega nadam da će e, tog nastupa i Eurovizije biti, mislim u Rotterdamu. Postoje više varijanti, sad vjerujem da će se o tome raspraviti ovisno o epidemiološkoj situaciji. Ja se naravno nadam da ću moći proći to cijelo iskustvo i da ću moći predstavljati Hrvatsku u Rotterdamu i mi ćemo se potruditi naravno da to bude što veći plasma. Kako će pjesma biti u Rotterdamu? Hoće li biti ista kao sinoć? Govorimo o scenografiji, o nastupu, o svemu ili će se nešto mijenjati? Pa vjerujem da će, to ćemo se naravno dogovoriti unutar tima. Reakcije su super na ovu verziju pjesme, mislim ovaj engleski i ovaj hrvatski mm -hmm. dio koji vidim da stvarno privlači pažnju da je šarmirao i našu publiku, ali i stranu. Ali sigurno ćemo raditi nekakvu promjenu, možda vezano za scenu, vezano za styling. To ćemo se sve mm -hmm. dogovoriti, ali javit ćemo se ima na vrijeme. Javnost vas je upoznala i zapamtila kao finalisticu lanskog HRT ovog showa The Voice. Pjesma s kojom ćete nas predstavljati na Eurosongu dosta se razlikuje od pjesama koje ste tamo Tako. izvodili. Što je vaš stil? Pa ja bih rekla da je to sve više manje Isti žanr, ali da se radi o drugčijem ritmu. Znači ja sam se sad okušala u nečem bržem nego od, od ovoga zapravo u čemu sam se do sada predstavljala, ali se stvarno jednako dobro osjećam u tome, možda čak i bolje jer nekako mogu biti neka samouvjerenija, otkačenija verzija sebe i mislim da su zapravo reakcije se pokazale. Ostala sam ista ja, prirodno sam se ponašala na sceni, ugodno sam se osjećala, zabavila sam se i mislim da je to zapravo najvažnije. Albina, studenti sa stengleskog jezika i književnosti i na filozofskom fakultetu, kako se vidite u budućnosti kao velika glazbena zvijezda ili kao profesorica književnosti ili engleskog? Pa, ako me pitate sad u ovom trenutku, definitivno kao velika glazbena zvijezda, <laughs> ali naravno, evo, želim završiti uh, fakultet i nikad se ne znam za budućnost, tako da, evo, sve strane bi se osigurala, ali naravno da se više vidim kao, jeli, uh, pjevačka zvijezda. Uh, glazba će uvijek biti u mog životu što god se dogodi, uh, bila uspješna ili ne, ali evo, nadam se da će to biti to. <laughs> Bijena, puno vam hvala. Puno sreće pratit ćemo naravno hvala vas i, i prije nastupa srednju. i za vrijeme nastupa na Euroviziji u Nizozemsku. Hvala, hvala vam. Hvala.